Dakle, nakon današnjeg predstavljanja na odboru za prostorno uređenje budućeg ministra Bačića, ali i onoga što je premijer Plenković, reći ću, izveo na odboru, ne možemo biti previše optimistični da će obnova krenuti. Mi smo kao klub zeleno-lijevog bloka juče iznijeli 10 prijedloga, 10 točaka za pokretanje obnove sa mrtve točke. Ja ih neću sada ponavljati, međutim one se tiču uklanjanja birokratskih prepreki, organizacije tržišta i osiguranja financiranja za samoobnovu, da pokušam sažeti to u nekakve tri ključne komponente. Međutim, također smo rekli da bez političke volje premijera da obnovu učini svojim prioritetom, ništa, niti novi ministar, niti novi plan, niti svi naši prijedlozi neće pomoći ako on ne kaže da je obnova zaista politički prioritet. Međutim, danas na odboru je rekao ponovno nešto sasvim suprotno. Na moje pitanje predsjedavajućem odbora, gospodinu Štromaru, hoće li se Plenković vratiti na odbor i odgovoriti na ona pitanja za koja smo se već javili kao zastupnici, premijer Plenković je sam odgovorio na način da je rekao, i to u trećem licu, premijer ima pametnija posla. Dakle, premijer je danas imao pametnijeg posla od toga da razgovara o obnovi. Premijer je imao pametnijeg posla od toga da iznosi plan za pokretanje obnove s mrtve točke. Premijer je imao pametnijeg posla od toga da odgovori ljudima koji su već 3 godine neki u kontejnerima, neki 2, kada se može očekivati da će dobiti svoj krov nad glavom. Na sve to premijer kaže da ima pametnijeg posla. I zbog toga nismo optimistični da će obnova krenuti. Jer koliko god je danas budući ministar Bačić za većinu ovih naših prijedloga rekao da ih planira provesti, on to neće moći ako će premijer i dalje imati pametnije posla. Pa evo, pozivam sve da pitaju premijera koji su to važniji poslovi, jesu li to vanjsko-političke teme na kojima je isključivo radi, ili neke treće teme, osiguranje možda budućeg mandata negdje u Europskoj uniji, jer sve o čemu je on danas pričao na tom odboru, 90% vremena nije bila obnova, nije bila Banija, nije bio Zagreb, već je isključivo su bila pitanja vanjsko-politička, pitanje glasanja u Ukrajini i pitanja gdje se on zapravo žalio kako evo on jadan se mora sramotiti po Europi. A nije mu sramota to, nije mu sramota to da je obnovio, odnosno napravio 6 zamjenskih kuća u 2 godine, dok je jedna mala zakladica koja ima 4 zaposlena napravila 10. To mu nije sramota. To mu nije bilo sramota. I on ima pametni posao. Toliko od mene.